Moje ime je Dijana. Imam 32 godine i vodim operativno poslovanje grupacije restorana kroz koje tjedno prođe 3000 ljudi na 4 lokacije. Znam kako narudžba putuje od kuhinje do stola jednako dobro kao što većina ljudi zna zavezati cipele. Pa kad su me roditelji nazvali nakon 3 godine potpune tišine i pozvali me na večeru da se pomirimo, trebala sam postaviti jedno pitanje prije nego što sam pristala. Tko će zapravo biti za tim stolom? Nisam pitala. Vozila sam 40 minuta do restorana Panorama, prošla kroz glavna vrata i zatekla 16 članova svoje obitelji kako već sjede oko dugačkog stola zatrpanog repovima jastoga, vagju odrescima i bocom francuskog vina od 400 eura, koju su počeli točiti i prije nego što sam parkirala auto. Otac je podigao pogled s čela stola, nasmiješio se i izgovorio ono što sam cijeli život zarađivala. Ti plaćaš, zar ne? Toliko nam duguješ. Mislio je da me stjerao u kut. Nije računao na 2 rečenice koje sam se spremala šapnuti našem konobaru, niti na ono što će njegova vlastita kreditna kartica reći cijeloj obitelji 15 minuta kasnije. Dobrodošli natrag na priče iz stvarnog života, gdje se obični ljudi suočavaju s nemogućim obiteljskim trenucima i izlaze uzdignute glave. Ako ste ikada bili onaj od kojeg se očekuje da plati, da popravi, da šuti, ova je priča za vas. Ostavite komentar i pretplatite se, ali dopustite mi da se vratim nekoliko tjedana prije te večere. Prije parkirališta punog poznatih automobila, prije nego što mi je otac pokušao uvaliti račun veličine rate stambenog kredita. Moram vam ispričati tko sam bila onog jutra kada je stigla pozivnica, jer to je bila verzija mene na koju su računali i verzija koja sam već prestala biti. Ja vodim 4 restorana. Ne posjedujem, vodim. Počela sam od skupljanja tanjura u jednoj pečenjari u Karlovcu sa 17 godina, smrdeći na ulje iz friteze u školskom autobusu iduće jutro. Hostesa s 19, konobarica s 21, voditeljica smjene s 24, regionalna direktorica operacija s 30. Nisam bogata. Imam dvosoban stan koji je otplaćen, račun za mirovinu u koji ne diram i točno jedan luksuz, gaziranu vodu. Obična ili gazirana, to je jedino što naručujem kad jedem vani, baš svaki put. Moji zaposlenici misle da je to neki moj hir. Nije. Kad odrastete plaćajući tuđe odreske, naučite držati vlastiti račun dovoljno malim da možete samo ustati i otići. Tog sam jutra bila u uredu i pregledavala ugovor s dobavljačem za uvozno maslinovo ulje. Bio je to jedan od onih utoraka zbog kojih zaboravite da nečiji tuđi život ne funkcionira isključivo na proračunskim tablicama i normativima. Mobitel mi je zavibrirao. Spustila sam pogled i osjetila kako mi se nešto hladno stislo u prsima. 3 godine tišine i evo je, obavijest iz grupnog ceha ta iz kojeg sam izbačena onog dana kad sam postala obiteljski negativac. Grupa obitelj vas je dodala natrag. Buljila sam u tu obavijest punu minutu prije nego što sam je otvorila. Obitelj? Mali crveni emoji srca koji je moja majka odabrala prije 6 godina kada je napravila grupu, još u vrijeme kad je služila za razmjenu recepata za blagdane i slika Brankinog psa. To srce nisam vidjela 3 godine. Povijest razgovora bila je prazna, nije bilo ničega iznad mamine najnovije poruke, što je značilo da su ili izbrisali sve, ili, što je vjerojatnije, cijelo vrijeme imali drugu grupu bez mene. Mamina je poruka bila topla, oprezna, gotovo uvježbana. Napisala je da su ona i tata puno razmišljali i da me žele pozvati na večeru u Panoramu kako bismo započeli zacjeljivanje kao obitelj. Samo nas 4, napisala je. Ona, tata, ja i Branka. Mala večera, novi početak. A onda druga poruka, 30 sekundi kasnije, s rečenicom koja mi je trebala reći sve. Obitelj se brine za obitelj, dušo. Vrijeme je da se toga prisjetimo. To je govorila kad sam imala 19 godina i kad su joj trebale moje napojnice da plati račun za struju.
Govorila je to kad sam imala 23, a tati je trebao jamac za auto. Govorila je to kad je Branki propao prvi stan, a ja sam tiho platila polog. Obitelj se brine za obitelj. U mojoj je kući uvijek značilo samo jedno. Dijana se brine za obitelj. 2 put sam pročitala poruku. Primijetila sam da majka nije rekla oprosti ili pogriješili smo. Rekla je da je vrijeme za zacjeljivanje. Pasiv, bez subjekta, nitko nije kriv. Otipkala sam natrag. Doći ću. Zatim sam položila mobitel licem prema dolje na stol i vratila se ugovoru za maslinovo ulje, pretvarajući se da mi se ruke ne tresu. Prije 3 godine moja sestra Branka odlučila je otvoriti kafić. Bez poslovnog plana, bez istraživanja tržišta. Kafić, jer je u Rovinju vidjela jedan s golom ciglom i organskim menijem, pa si je umislila da bi ona to mogla. Imala je 26 godina, nikada nije vodila ni štand s limunadom i trebao joj je kredit za male poduzetnike od 75.000 eura. Banka je rekla da može, ali uz jamca. Taj sam jamac trebala biti ja. Mama je nazvala u nedjelju. Tata je sjedio pokraj nje, prekriženih ruku, već ljut prije nego što sam uopće odgovorila. Branki treba kredit. Taj kafić je njezin san. Imala sam dobar kreditni rejting, stabilan posao, povijest govorenja, da. Samo potpiši papire, Dijana. Tražila sam da prvo vidim poslovni plan. Branka ga nije imala. Pitala sam o planiranoj marži, uvjetima najma, ugovorima s dobavljačima. Branka je zurila u mene kao da sam joj uvrijedila kuhanje. Mamin je glas postao ravan. Ona ti je sestra. Ne treba ti proračunska tablica da bi voljela svoju sestru. Rekla sam ne. Ne zato što nisam voljela Branku. Voljela sam je. Ali provela sam dovoljno godina u ugostiteljstvu gledajući ljude kako ulijevaju životne ušteđevine u koncepte bez temelja. I znala sam kako 75.000 eura tuđeg duga izgleda u 3 ujutro kad je kafić u mraku, a rata kredita i dalje dolazi na naplatu. Tata je ustao. Pokazao je na vrata i izgovorio ono što ih je zatvorilo na 3 godine. Ako nećeš pomoći ovoj obitelji, onda nisi njezin dio. Odvezla sam se kući. Sljedećeg sam jutra bila uklonjena iz grupe obitelj. Nitko nije zvao. Nitko nije poslao poruku. 3 godine sam bila kćiji koja je voljela novac više od vlastite sestre. Evo dijela koji je teško priznati. Ta me tišina umalo slomila. Ne zato što su bili u pravu, znala sam da nisu, nego zato što mi je nedostajalo to da im trebam. To je prava rana. Trebale su mi 2 godine i psiholog dr. Kovač da je pravilno imenujem. Bila sam obiteljski spasitelj od svoje 17. godine. Prva plaća otišla je na namirnice. Povrat poreza otišao je na mamine zubarske račune. Kad je tati otišao mjenjač, platila sam popravak i rekla mu da je pokriveno garancijom, jer sam znala da nikad ne bi prihvatio milostinju od svoje 22-godišnje kćeri. Kad se Branka udavala, platila sam cvjećara, fotografa i polovicu sale. I smješkala sam se dok je mama držala zdravicu o tome kako je odgojila 2 jake djevojke. 2 jake djevojke, 1 račun. Nisam to radila jer sam velikodušna. Radila sam to jer sam naučila, negdje oko svoje 15. godine, da je najbrži način za očuvanje mira u mojoj obitelji taj da se pobrinem da nitko ne mora tražiti 2 put. Pita jednom. Dijana plati. Svi sretni. Večera prolazi u miru. Ja sam ih dresirala. Naučila sam roditelje da je moj novčanik aparat s grickalicama. Ubaci krivnju. Izbaci novac. A kada se na aparatu konačno pojavio natpis ne radi, nisu ga pokušali popraviti. Isključili su ga iz struje i otišli. Pa kad je iskočila mamina poruka nakon 3 godine, obitelj se brine za obitelj, dušo. Osjetila sam onaj stari refleks u prsima poput mišića koji godinama nisam istegnula. Idi, popravi to. Plati koliko god košta. Neka opet bude mirno. Ali čula sam i glas doktora Kovača, staložen poput metronoma.
Sama si ih naučila da ćeš uvijek platiti. To je bila tvoja greška koju moraš ispraviti, ne tako da platiš više, nego tako da prestaneš. Kolegica iz ureda, Jelena, rekla mi je da ne idem. Sjedila je preko puta mene na ručku, dan nakon poziva i rekla: Dijana, ovo miriše na sačekušu. I sjećam se da sam se nasmijala jer Jelena nikada nije ni upoznala moju obitelj, a vidjela je stvari jasnije od mene. Moj šef kuhinje Marko rekao je istu stvar, samo kraće. Nemoj. Ali već sam odlučila. Ne zato što im nisam vjerovala. Ne zato što sam očekivala ispriku. Željela sam sjediti preko puta svojih roditelja i otkriti jesu li 3 godine išta promijenile, ili je ta tišina bila samo produžena verzija istog onog razgovora koji smo oduvijek vodili. Onog u kojem se od mene očekivalo da slušam, kimam glavom i platim. Htjela sam zaključiti to poglavlje, čak i ako je to značilo potvrdu da su vrata zakucana čavlima. Bilo je tu još nešto. I bit ću iskrena o tome, jer mislim da će me neki od vas razumjeti. Nedostajala mi je mama. Ne ona majka koja je sve ovo orkestrirala. Ne ona koja je vodila evidenciju dugova. Nego ona koja me naučila peći zlevanku kad sam imala 9 godina i pjevala Olivera Dragojevića dok se maslac topio. Ta mama isto tako nije nazvala 3 godine. Ali nekim noćima još uvijek sam čula Olivera. Zato sam rekla Jeleni da idem. Rekla sam Marku da ću biti dobro. Samoj sebi sam rekla istu stvar i gotovo u nju povjerovala. Postavila sam jedno pravilo. Jedna večera. Civilizirano, bez novca. A ako osjetim da nešto ne valja, odlazim prije deserta. Zapisala sam to na ljepljivi papirić i zalijepila ga na volan tog jutra. Jedna večera, a onda kući. Taj je papirić još uvijek bio tamo kad sam se dovezla na parkiralište Panorame i prebrojala automobile. Obukla sam se jednostavno, namjerno. Crne hlače, siva bluza koju nosim na sastanke s dobavljačima, ravne cipele. Bez nakita. Osim malog srebrnog sata koji sam si kupila one godine kad sam postala regionalna direktorica. Ne zato što sam htjela nekoga impresionirati, već zato što sam ga zaradila, točno je pokazivao vrijeme i to mi je bilo dovoljno. Nisam htjela ušetati u Panoramu izgledajući kao da se prešetavam. Moja je obitelj i onako mislila da se razmećem svojim uspjehom. Istina je bila da sam vozila 9 godina staru Hondu i nedjeljom pripremala obroke za cijeli tjedan kao i pola države. Vožnja je trajala 40 minuta. Nisam palila radio. Ruke su mi ostale na 10:02. Negdje oko uključenja na autocestu, želudac mi se počeo stezati na dobro poznat način. Isti onaj osjećaj koji dobijem kad nam usred petka navečer crkne hladnjača i znam da će idućih 6 sati biti pakao. Instinkt. Moje tijelo je znalo nešto o čemu je moj mozak još pregovarao. Umalo sam se okrenula na izlazu s autoceste. Umalo. Ali pomislila sam na onu zlevanku. Pomislila sam na glas doktora Kovača i nastavila voziti. Restoran Panorama nalazio se na kraju niza trgovina koje nisam posjetila godinama. Skuplji dio grada, onaj tip mjesta gdje je parkiralište vrhunski uređeno, a hostese nose isključivo crno. Tatin terenac bio je u 3. redu. Mamin auto odmah do njega, u redu. A onda sam ugledala bijeli auto tetke Ljerke, terenac tetka Gorana, Brankin auto s naljepnicom kafića koji se zatvorio 11 mjeseci nakon otvaranja. Još 3 auta koja sam prepoznala. 2 koja nisam. Želudac mi se okrenuo i prije nego što sam otvorila vrata. Samo nas 4, napisala je mama. Nabrojala sam 9 vozila. Sjedila sam u autu pune 2 minute, pogašenog motora, ruku na volanu, čitajući onaj žuti papirić. Jedna večera, a onda kući. Najpametnije bi bilo ubaciti u rikverc, voziti 40 minuta natrag do svog stana, pojesti juhu od jučer i nikad više ne pomisliti na obiteljsko okupljanje na koje nisam bila pozvana. Ili
očito na koje sam bila pozvana, a da mi nisu rekli tko sve dolazi. Ali izašla sam. Popravila bluzu. Zaključala auto i krenula prema ulazu, jer sam imala 32 godine, provela sam 3 godine učeći kako da ne bježim i sigurno nisam namjeravala ponovno početi bježati na parkiralištu restorana u četvrtak navečer. Ulazna su vrata bila od teškog stakla s mjedenim ručkama, onaj tip vrata koji ti šapće. Glavna jela kreću od 40 eura prije nego uopće vidiš jelovnik. Unutra predvorje je mirisalo na ružmarin, topli kruh i novac. Hostesa u crnoj haljini nasmiješila se i provjerila ekran. Obitelj Horvat? Kimnula sam. Ona je kimnula natrag. Vaše je društvo već smješteno. Izgovorila je to na onaj način na koji hostese govore kad se već sat vremena bore s velikom grupom i jako se trude ne izgledati pod stresom. Prepoznala sam taj izraz. Sama sam ga nosila 1000 puta. Uzela je jelovnik, samo jedan. I povela me prema stražnjem dijelu restorana. Mogla sam ih čuti prije nego što sam ih vidjela. Smijeh, zveckanje čaša. Nepogrešiv smijeh moje tetke Ljerke, koji je parao žamor svakog drugog stola. Jedna večera, a onda kući. Skrenula sam iza ugla i ugledala stol. 16 stolica, svaka do jedne popunjena, osim one na samom kraju, točno preko puta mog oca. Stol se protezao cijelom dužinom privatne blagovaonice. Bijeli stolnjaci, teški pribor za jelo, svijeće u niskim kristalnim svječnjacima. Bile su tu plate koje sam mogla prepoznati s 3 metra udaljenosti. Repovi jastoga u ledu, wagyu burgeri na kat, plata s pršutom i sirom veličine stolića za kavu. A u sredini boca vina koju sam prepoznala s degustacija dobavljača. Francuski Bordeaux, Grand Cru iz 2016. Maloprodajna cijena oko 400 eura, već napola prazna. Bili su ovdje već neko vrijeme. Naručivali su bez kočnica. Hostesa je zastala na rubu blagovaonice i pogledala me pogledom koji se savršeno prevodi u apsolutno svakom restoranu u kojem sam ikada radila. Sretno. Zatim se nagnula bliže i tiho rekla: Vaš otac je ostavio karticu kako bi zadržao rezervaciju, samo da znate. To tražimo za grupe veće od 12. Tu sam rečenicu pospremila onako kako pospremam svaki operativni detalj. Tiho, potpuno, trajno. Njegova je kartica u sustavu. On je osigurao stol. A ipak, nekako sam već znala da račun nije trebao pasti na njega. Majka me prva ugledala. Ustala je raširenih ruku i svaka se glava za stolom okrenula. Dijana, oh dušo, pogledaj se. Pljesak. Doslovno pljesak, kao da sam vojnik koji se vratio iz rata, a ne kći koju su ignorirali 1000 dana. Tetak Goran je zazviždao. Tetka Ljerka je brisala oči platnenom salvetom. Branka je podigla čašu vina i nasmiješila se onim osmijehom koji pokazuje zube, ali nema topline. 16 ljudi, jastozi, wagyu i boca Bordeauxa od 400 eura. Samo nas 4, napisala je mama. Sjela sam. Što vam drugo preostaje kad vas gleda 16 ljudi, stolica je već izvučena, a konobar vam toči vodu u čašu prije nego što vam torba uopće padne na pod? Sjela sam i nasmiješila se, jer to je ono što vam daje 15 godina rada u ugostiteljstvu, sposobnost da se smiješite dok vam mozak maksimalnom brzinom vrti procjenu prijetnje. Mama se zavalila u stolicu blistajući. Htjeli smo da bude iznenađenje, cijela obitelj na okupu, baš kao u dobra stara vremena. Mislila sam da smo samo nas 4, rekla sam. Mama je odmahnula rukom kao da tjera muhu. Pa, kad je Ljerka čula, pa onda Goran, pa tvoja sestrična Tamara. Jednostavno se proširilo. Znaš kakva je obitelj? Znala sam točno kakva je obitelj. Skenirala sam stol. Tata je sjedio na čelu i rezao wagyu meso kao da je božićna purica. Branka je sjedila s njegove lijeve strane, mobitel u jednoj ruci, vino u drugoj,
scrolajući po nečemu što nisam mogla vidjeti. Tetka Ljerka i tetak Goran držali su sredinu stola. Bratići i sestrične s kojima nisam razgovarala još od onog Božića prije 5 godina popunili su ostatak. Tomo, Mija, Jakov, 2 supruge koje sam srela jednom u životu i susjed tetke Ljerke, kojeg nikad u životu nisam vidjela, ali koji je očito jeo jastoga kojom god ovo prigodom bilo. Vino je teklo. Plate su bile napola uništene. Bili su ovdje barem sat vremena prije mog dolaska i naručili su sve s jelovnika, za što ne treba dići hipoteku. Mama se nagnula i stisnula mi ruku. Vidiš, obitelj se brine za obitelj. Opet to. Istih 5 riječi, isporučeno u istom toplom pakiranju, usmjereno prema istoj meti. Stisnula sam joj ruku natrag i nisam rekla ništa. Brojala sam tanjure. Moj otac je tip čovjeka koji naručuje za cijeli stol. Ne pita, naručuje. Mahnuo je konobaru, mladom dečku koji je jedva izašao iz tinejdžerskih godina i izgledao kao da radi na kofein i anksioznost, te je izdiktirao dodatke i ne pogledavši jelovnik. Još jednu rundu repova jastoga. Još 2 porcije Wagyu odrezaka. I donesi još jednu bocu onog Bordeauxa, Grand Cru, onog dobrog. Rekao je onog dobrog dovoljno glasno da ga čuju stolovi s obje strane. Tata je izvukao kreditnu karticu iz novčanika i držao je između 2 prsta kao mađioničar koji publici pokazuje novčić prije trika. Stavi sve na ovo, rekao je konobaru. Večeras slavimo. Konobar, na pločici mu je pisalo Neven, nešto je nažvrljao, kimnuo i nestao prema kuhinji s izrazom lica nekoga tko očajnički treba pauzu za cigaretu. Gledala sam oca kako posprema karticu natrag u novčanik uz blagi tapšaj, onako kako potapšate psa koji je dobro izveo trik. Nešto nije štimalo. Odrasla sam gledajući tatu kako se svađa oko cijene auspuha. Vidjela sam ga kako vraća košulju, jer fali etiketa s popustom. On nije naručivao boce vina od 400 eura. Nije mahao kreditnim karticama poput zastavica. Ovo je bila predstava i bila je usmjerena na mene. Vidi kako nam dobro ide, Dijana. Vidi koliko nam nisi trebala. Samo što je automobil na parkiralištu bio isti onaj terenac od prije 5 godina s udubljenjem na stražnjem blatobranu koje nikad nije popravio. A mamina torbica, koju je nosila još otkad sam bila u srednjoj školi, stajala je na stolici pokraj nje s puknutim remenom koji je držala ziherica. Izvodili su predstavu. Samo još nisam znala cijenu ulaznice. Sitna podbadanja započela su oko druge boce. Tetka Ljerka nagnula se preko Gorana i rekla: mora da je lijepo voditi sve te fancy restorane dok mi ostali skupljamo kupone s popustima. Nasmijala se kad je to rekla, onako kako se ljudi smiju kad žele da znaš da su ozbiljni. Sestrična Mija pitala me osjećam li ikad krivnju što živim tako dobro dok moji roditelji prolaze kroz teži period. Nisam znala za nikakav teži period. Nitko mi ništa nije rekao o tome. Branka je, ne dižući pogled s mobitela, dodala: ne bi ona to znala. Nije je bilo. Svaki komentar sletio je s preciznošću nečeg uvježbanog. Nije bio točno napisan scenarij, ali su bili usklađeni, poput zbora koji nađe istu notu bez dirigenta. Pričali su o meni, o mojoj odsutnosti, mom novcu, mom životu. I stigli su večeras sa zajedničkim shvaćanjem priče. Dijana je otišla. Dijana ima puno. Dijana nam duguje. Tetka Ljerka iznijela je glavnu tezu. Posegnula je preko stola, primila me za ruku kao da me tješi na sprovodu i rekla: obitelj ne broji dugove, draga. Umalo sam se nasmijala. Obitelj ne broji dugove? To kaže žena koja sa vlastitom snahom nije pričala pola godine zbog rasporeda sjedenja na Božić. Nisam se nasmijala. Nježno sam povukla ruku i uzela svoju čašu. Gazirana voda. Jedina stvar ispred mene. Jedina stvar koju sam ja naručila. Kontrast je bio gotovo komičan. 16 ljudi koji plivaju u jastozima i Bordeaux i ja s čašom mineralne na kraju stola poput treznog vozača na Momačkoj. Neven,
onaj mladi konobar, prošao je iza mene i uhvatila sam mu pogled. Samo vodu večeras? Upitao je tiho. Samo vodu, rekla sam. Kimnuo je kao da je razumio nešto što nisam izgovorila naglas. Dopustite da vam kažem nešto o Nevenu. Imao je možda 19 ili 20 godina, bio je mršav, onakav kakvi su klinci iz ugostiteljstva prije nego nauče jesti u hodu usred najveće gužve. Kretao se brzo, ali oprezno, onako kako to rade novi konobari kad je stol prevelik, a narudžba presložena, i znaju da jedan krivi tanjur znači razgovor sa šefom koji si ne mogu priuštiti. Prepoznala sam sve na njemu, jer sam ja bila on. 17 godina, na 2 stola istovremeno, učeći da oni gosti koji pucketaju prstima uvijek ostavljaju najmanju napojnicu. Sam je posluživao naš stol od 16 ljudi. Pa, gotovo sam. Pomoćni konobar bi se povremeno pojavio da pokupi tanjure, ali Neven je trčao za svakom narudžbom, svakim nadoljevanjem čaše, za svakim oprostite, možemo li dobiti još maslaca, od tetke Ljerke, koja je to ponovila 3 puta u 20 minuta. Nikad se nije požalio, nikad nije uzdahnuo. Natočio mi je još vode, a da ga nisam ni pitala, a kad je spustio čašu natrag, uhvatio me kako promatram stol s izrazom lica, koji sam vjerojatno trebala bolje sakriti. Duga noć, promrmljao je. Umalo sam mu rekla istinu, umjesto toga samo sam rekla, odlično ti ide. Trepnuo je zatečen, kao da je zaboravio da gosti mogu izgovoriti takvo što. Zatim se ispravio, narastao barem pola centimetra i otišao natočiti vino tetku Goranu. Gledala sam ga kako odlazi i razmišljala o onoj verziji mene, koja je nekad nosila po 4 tanjura na podlaktici i plakala u komori za zamrzavanje u onim teškim noćima. Ta djevojka nije imala pojma da će završiti s druge strane ovakvog stola. Sjediti preko puta obitelji koja je od nje napravila bankomat i spasitelja od koje se traži, a da je nitko ni ne pita da ispiše još jedan ček. Ali ona bi razumjela ono što sam se spremala učiniti. Savršeno bi to razumjela. Otišla sam do toaleta negdje oko 40 minute. Trebale su mi 2 minute bez komentara tetke Ljerke i vrata koja mogu zaključati. Toalet panorame. Bio je onaj tip toaleta s platnenim ručnicima za ruke, sapunom od lavande i ogledalom preko cijelog zida, zbog kojeg izgledaš malo bolje nego što se osjećaš, što je bio dobar trik s obzirom na to da sam se osjećala kao da probavljam staklo. Pustila sam hladnu vodu i pritisnula mokre prste na zapešća onako kako to radiš kad trebaš da ti srce surađuje s mozgom. A onda sam ga vidjela. Mobitel na rubu mramornog umivaonika. Ekran još uvijek svijetli, maskica oblijepljena naljepnicama tratinčica. Brankin mobitel. Sigurno je ušla prije mene i ostavila ga kad joj je nešto odvuklo pažnju. Branka je ostavljala stvari posvuda. Bila je to jedna od rijetkih osobina koje smo dijelile. Nisam namjeravala gledati. Želim da to bude jasno. Ali ekran je bio svijetao, a obavijest na vrhu bila je iz grupnog četa, u koji nikad nisam bila dodana. Pregled teksta bio je dovoljan da mi zaustavi ruku na pola puta do papirnatog ručnika. Grupa se zvala Plan za večeru. 3 člana, mama, tata, Branka. Najnovija poruka, poslana prije 4 dana, bila je od mame. Tekst pregleda pokazivao je riječi kojih se i danas sjećam napamet. Nemojte reći Dijani da dolaze svi. Neće se usuditi. Poruka se tu prekidala na rubu obavijesti. Puls mi je bio miran. Ruke su mi bile suhe. Uzela sam mobitel onako kako bih uzela račun od dobavljača koji ne štima. Niti ljuta, niti iznenađena, samo potvrđujući ono što su mi brojke već govorile. Odskrolala sam prema gore. Puna poruka je glasila: nemojte reći Dijani da dolaze svi. Kad se jednom nađe tamo, pred cijelom obitelji, neće se usuditi reći ne. Nikada nije znala podnijeti scenu. Ispod toga je tata odgovorio: samo se pobrinite da sjedi na mom kraju. Ja ću preuzeti onaj dio oko traženja novca. Brankin doprinos poslan 2 minute kasnije. Naručite sve ono dobro prije nego što ona stigne.
Kad jednom bude na stolu, ne može baš vratiti nazad, lol. Scrollala sam dalje. 3 tjedna poruka. Mama koordinira tko dolazi. Ljerka dolazi. Goran dolazi. Mija kaže da dolazi ako ima vina. Tata je bio tiši, uglavnom oko logistike. Parking, vrijeme rezervacije, kako sročiti poziv da zvuči opušteno. A onda poruke od kojih mi se ledila krv u žilama. Mama, prije 10 dana. Banka je opet zvala u četvrtak. Moramo nešto smisliti prije lipnja. Tata, Dijana nas može pokriti do proljeća. Ima i više nego dovoljno. I ona koja je udarila kao vreća šljunka koja padne s police. Mama opet, prije 8 dana. To nije žicanje novca. To je puštanje nje natrag u obitelj. Trebala bi biti zahvalna što joj uopće dajemo ovu priliku. Zahvalna. Htjeli su da budem zahvalna na privilegiji što sam namamljena na večeru od 16 ljudi u restoranu koji si ni sama ne bih odabrala kako bih platila račun koji nisam naručila, da riješim krizu o kojoj mi nitko ništa nije rekao. Za obitelj koja me otpisala onog trenutka kad sam im zadnji put rekla ne. Vratila sam Brankin mobitel na umivaonik. Ekranom prema dolje, točno tamo gdje sam ga našla. Oprala sam ruke. Pogledala sam se u ono laskavo ogledalo i pomislila, znam što radite. Znam koliko ovo košta. I po prvi put u 15 godina ja to neću platiti. Stajala sam u tom toaletu držeći istinu u obje ruke i najčudniji dio bio je koliko sam se osjećala smireno. Nisam bila ni otupjela, ni ljuta, samo bistra, poput kuhinje koja utihne neposredno prije najveće večernje gužve. Sve na svom mjestu, ništa nije potračeno, svaka stanica spremna. Ako ste ikada otkrili da su vas voljeli samo zbog onoga što ste mogli pružiti, a ne zbog onoga što jeste, znate točno koliko su te pločice bile hladne pod mojim cipelama. Ostanite sa mnom. Pretplatite se, jer ono što sam učinila sljedeće, isplanirala sam u vremenu potrebnom da obrišete ruke. Vratila sam se za stol s onim istim izrazom koji nosim kad nenajavljeno bane sanitarna inspekcija. Ljubazna, nečitljiva, potpuno operativna. Nitko nije primijetio nikakvu razliku. Tetka Ljerka je pričala priču o razvodu svog susjeda. Tetak Goran je rješavao svoj 3. rep jastoga. Branka je uzela mobitel iz toaleta i opet scrollala, potpuno nesvjesna. Ali sada sam primjećivala stvari koje prije nisam ili ih nisam htjela vidjeti. Mama je stalno bacala pogled na tatin novčanik na stolu, kratki, brzi trzaji očima, kao da provjerava odbrojavanje na bombi. Tatin je smijeh bio za pola tona preglasan, onako kako se ljudi smiju kad su nervozni pa to prikrivaju glasnoćom. Boca vina, ona druga, bila je gotovo prazna i nitko nije predložio da uspore, jer zašto bi? Nisu oni plaćali. Ja sam plaćala. To je bila cijela svrha večeri, a svaki rep jastoga, svaki vagiju odrezak, svako točenje onog bordoa od 400 eura bila je još jedna cigla u zidu koji su gradili oko mene. Dovoljno visokom da ne mogu izaći iz njega bez one scene koju sam cijeli život izbjegavala napraviti. Počela sam postavljati pitanja, ona ležerna, kakva postavljaš kad nadoknađuješ propušteno nakon 3 godine, a ne ona koja postavljaš kad već znaš odgovore i gledaš ljude kako lažu. Kako ide s kafićem, Branka? Brankina čaša s vinom zastala je na pola puta do usana. Zatvorili smo. Tržište jednostavno nije bilo tu. Izgovorila je to brzo, kao da skida flaster, što je očito uvježbavala reći. Šteta. Koliko je radio? 11 mjeseci. Mama je uskočila prije nego što je tišina stigla leći. Branka istražuje druge opcije. Ona ima toliko talenata. Kimnula sam. Zatim sam se okrenula tati. Kako posao s građevinom, tata? Radiš li još uvijek one velike poslovne objekte? Tati se vilica stisnula na pola sekunde. To je bio trzaj koji sam naučila prepoznavati i prije nego što sam naučila voziti. Trenutno sam između projekata. Ekonomija je teška. Znaš kako to ide. Znala sam ja kako to ide. Znala sam jer sam prije 10 minuta pročitala
Banka je opet zvala u četvrtak na mobitelu njegove kćeri. I zato što je udubljenje na njegovom terencu još uvijek bilo tamo. I zato što je čovjek koji je naručio 2 runde jastoga i vino od 400 eura sjedio preko puta, mene glumeći solventnost na način na koji glumac amater glumi Shakespearea. Glasno, predano i potpuno neuvjerljivo ikome tko je vidio pravu stvar. Ja sam samo klimala glavom i pustila ih da pričaju. Ljudi ti sve kažu kad misle da si ti banka. Pričali su mi o renoviranju kuhinje koje su stavili na pauzu, o ljetovanju koje su odlučili preskočiti ove godine, o tome kako je malo stislo, ali ništa s čime se ne možemo nositi. Svaka rečenica bila je prozor u kuću za koju sam sada vidjela da gori, a svi su oni stajali na travnjaku i pretvarali se da je taj dim od roštilja. Pritisak je počeo rasti na onaj način na koji to uvijek ide u mojoj obitelji. Ne kroz direktno pitanje, već kroz neku struju podbadanja. Sitni komentari koji su gurali u istom smjeru, dovoljno ležerni da se mogu poreći, a opet dovoljno koordinirani da te stjeraju u kut. Tetka Ljerka je uzdahnula i rekla: mora da je tako ispunjavajuće biti toliko uspješan. Neki od nas nemaju te sreće. Bratić Tomo, s kojim nisam pričala još od ulaska u Europsku uniju, uskočio je: da, Dijana, stvarno si se dočekala na noge. To je mrak. Čak je i tetak Goran, koji komunicira isključivo u sportskim metaforama, uspio iscijediti: zabila si gol iz svlačionice, mala. Svaki je kompliment bio cigla. Svaka cigla pokazivala je u istom smjeru: imaš novca, mi to vidimo. I podsjećamo te na to pred svjedocima. Mama je orkestrirala sa sredine stola poput dirigenta koji je naučio partituru napamet. Kimanje Ljerki. Osmijeh Tomislavu. Nježna ruka na tatinom ramenu kad bi počeo govoriti prerano. Bila je dobra. Uvijek je bila dobra. Nekad sam mislila da je moja majka samo topla osoba koja voli biti domaćica. Sada sam shvatila da je bila voditelj projekta s 20 godina staža, a njen najveći projekt sjedio je na kraju stola i pio mineralnu. Stigli su jelovnici za desert. Tetka Ljerka naručila je creme brulee ne pogledavši cijenu. Branka je tražila čokoladni sufle, za koji je trebalo čekati 20 minuta, što je značilo da ga je naručila prije nego što sam ja uopće sjela. Naravno da je. Nabijali su račun onako kako to radiš kad netko drugi plaća. Bez limita, bez grižnje savjesti, bez jednog pogleda na desnu stranu jelovnika. Moja se gazirana voda svela na led. Branka je bila ta koja je napukla površinu. Popila je 3 čaše bordoa do tada, dovoljno da pobrusi ono malo filtera koji inače ima između mozga i jezika, a ni inače ga nije imala puno. Nagnula se preko stola s čašom u ruci i nacerila mi se kao da dijelimo internu šalu. Opusti se, starija seko, to je samo večera. Ti si to možeš priuštiti. Spustila sam vodu. Priuštiti što? Ovo. Pokazala je na stol. Na plate, vino, 16 mjesta, creme brulee i sufle, koje upravo priprema kuhinja koja nema pojma da sprema hranu za običnu pljačku. Naručili smo ono dobro, pošto ti častiš. Rekla je to tako ležerno. Pošto ti častiš. Kao da je to dogovoreno na sastanku na koji nisam bila pozvana, što je naravno i bila istina. Stol je utihnuo na otprilike 3 sekunde, što ne zvuči dugo dok ti nisi onaj koji sjedi usred te tišine. Mama je prostrijelila Branku pogledom koji je govorio prerano. A Branka je samo slegnula ramenima kao da je slučajno srušila vazu koju ionako nije mislila dići s poda. Tetak Goran proučavao je svog jastoga. Tetki Ljerki je njena salveta odjednom postala fascinantna. Tata se nakašljao. Tišina je trajala taman dovoljno dugo da Neven stigne sa svježom bocom vode i stavi je pored moje čaše, te da ja shvatim 2 stvari. Prvo, da je Neven bila jedina osoba za ovim stolom koja mi je nešto natočila bez da je išta očekivala za uzvrat. I drugo, da je Branka upravo na glas potvrdila ono što je svaka osoba u ovoj prostoriji već znala. Ja sam meta. Cijela ova večera bila je sačekuša.
a svaki rep jastoga bio je dokaz. Ono što se dogodilo nakon toga bila je nezgoda i umalo mi je bilo žao sestrične Mije kad ju je pogodilo. Pokušavala je pokrenuti razgovor, mislim stvarno iskreno, jer je Mija bila jedina u obitelji koja mi je poslala poruku za rođendan usred 2. godine tišine. Kratko, mislim na tebe, na koje nikad nisam odgovorila, zbog čega me i dalje pekla savjest. Znači, Dijana, mama kaže da si dobila veliko promaknuće. Nešto u stilu da sada vodiš hrpu restorana? Odgovorila sam jednostavno. Regionalna direktorica. 4 lokacije. Mija je kimnula, zadivljeno. To je fantastično. Kao, glavna si za sve njih? Zapošljavanje, dobavljači, inspekcije, financije, apsolutno sve od rampe za istovar do završnog računa. Rekla sam to onako kako bih to rekla na sastanku. Činjenično, bez uljepšavanja. Ali riječ financije sletjela je na taj stol kao kamen kroz prozor. Ljerkina se vilica zaustavila. Goran je prvi put u 10 minuta podigao pogled s tanjura. Brankin palac koji je scrollao se zamrznuo. Čak se i tata namjestio u stolici, ponovno procjenjujući situaciju. Znali su da sam uspješna. Izgradili su cijelu ovu večer na pretpostavci da sam dovoljno uspješna da platim račun. Ali čuti to, taj opseg, autoritet, specifičnost onoga što ja zapravo radim, bilo je drugačije od puke pretpostavke. Oni su me zamišljali kao dobro plaćenu konobaricu koja je imala sreće. Nisu zamišljali nekoga tko može pročitati bilancu brže nego što oni pročitaju jelovnik. Tko vodi ugovore s dobavljačima vrijednije od njihove kuće. Nekoga tko zna točno, u lipu, koliko 16 repova jastoga i 2 boce francuskog vina koštaju prije nego račun uopće stigne na stol. Stol se iznova kalibrirao. Osjetila sam kako se to događa, poput promjene tlaka zraka. Moć se još nije prebacila na moju stranu, ali je olabavila. Tata je čekao desert. Bio je strateški nastrojen, to mu moram priznati. Sufle je stigao. Kora krem brûlea je probijena, a druga boca vina bila je okrenuta naopako u kibli s ledom. Stol je bio topao, pun i usporen od šećera i vina, a svako je lice bilo mekano od onog posebnog zadovoljstva koje donosi obrok koji nisi platio i koji ne namjeravaš platiti. Tata je odložio vilicu. Prekrižio je ruke na rubu stola, što je gesta koju sam ga vidjela raditi prije potpisivanja ugovora, prije držanja govora za Božić, prije nego što mi je s 23 godine rekao da mu treba jamac samo ovaj put. Pogledao me, ne neljubazno, ne okrutno, već onim posebnim izrazom lica čovjeka koji vjeruje da je potpuno razuman. Dijana, nasmiješio se, ti plaćaš, zar ne? Toliko nam duguješ. 4 riječi. Toliko nam duguješ. 16 ljudi ih je čulo. Neven, koji je Ljerki točio kavu iza mojih leđa, ih je čuo. Par za susjednim stolom, koji se pretvarao da ne sluša, ih je čuo. Moja majka je kimnula. Moja sestra se podrugljivo nasmijala. Moja tetka je posegnula za još jednim komadićem maslaca, kao da je stvar riješena. Ti nam duguješ. 3 godine tišine. I nitko za tim stolom nije rekao da im je žao, ili da su pogriješili, ili da sam im nedostajala iz bilo kojeg razloga osim mog limita na kartici. Toliko nam duguješ. Pogledala sam svog oca preko stola, prekrivenog ostacima obroka koji nisam naručila. Okružena obitelji za koju mi nisu rekli da dolazi, držeći čašu vode koju sam sama natočila, i osjetila sam nešto neočekivano. Olakšanje. Jer odluka koju sam se bojala donijeti upravo je bila donesena umjesto mene. Nisam odgovorila odmah. Naučila sam da tišina odradi više posla od riječi u sobi punoj ljudi koji su navikli da im se povlađuje. 3 sekunde. 5. Ona vrsta tišine zbog koje se stol od 16 ljudi vrpolji u stolicama i poseže za čašama vode, te se odjednom sjeti da imaju nešto jako zanimljivo za gledanje na zidu iza tebe. 15 godina sam plaćala kako nitko ne bi napravio scenu. Pokupila bih svaki račun, bila jamac za svaki kredit, platila svaki polog, svaki račun kod zubara i svaku fakturu iz cvijećarne,
jer je cijena govorenja ne bila prostorija točno ovakva, puna lica koja bulje s očekivanjima, puna neizgovorenog shvaćanja da se Dijanina ljubav mjeri u eurima i da se Dijanina tišina kupuje poslušnošću. 15 godina, 1000 eura i cijena ulaznice u moju vlastitu obitelj upravo je objavljena prostoriji u iznosu od otprilike 80 eura po tanjuru, plus vino, plus jastozi, plus onaj poseban porez koji dolazi kad ste dijete koje zovu samo kad im treba sponzor. Pogledala sam očeve ruke, još uvijek prekrižene, još uvijek mirne. Pogledala sam majčine oči, još uvijek tople, još uvijek glume. Pogledala sam Branku, koja je već opet scrollala, jer što se nje tiče, ovo je bilo riješeno. Pogledala sam Nevena, koji stoji kraj šanka i promatra situaciju pažnjom mladog čovjeka koji zna da se za njegovim stolom događa nešto važno, ali nije siguran što točno. Onda sam pogledala svoju gaziranu vodu, napola punu, u kojoj se odražavala svjetlost svijeće poput malog, tihog obećanja koje sam si dala. Spustila sam salvetu na stol. Nasmiješila sam se. Idem to riješiti, rekla sam i ustala. Mama je izdahnula. Tetka Ljerka se potapšala po prsima. Tata je otpetljao ruke. Svaki do zadnjeg mislio je da ću platiti. Stvar je u tome što te 15 godina za pultom na ulazu restorana nauči ovome. Onaj tko kontrolira račun, kontrolira i cijelu prostoriju. Moja obitelj je mislila da oni imaju kontrolu. Postavili su stol, odabrali restoran, naručili jelovnik, okupili publiku i iznijeli zahtjev. Imali su 16 ljudi, 2 boce vina i 3 godine nakupljenog pritiska na svojoj strani. Ja sam imala 2 rečenice i konobara po imenu Neven. Ako vam je tiha granica ikada promijenila cijeli život, ako ste ikada ušli u prostoriju gdje su svi očekivali da ćete popustiti, a vi niste, pretplatite se. Htjet ćete vidjeti kako se ovo rasplelo. Nisam krenula prema blagajni na ulazu. Krenula sam prema pultu na kraju blagovaonice, gdje je Neven slagao korice za račune, a voditelj sale po imenu Dario pregledavao tikete. Dario je nosio standardnu uniformu, crna košulja, crna kravata, slušalica u uhu. I imao je izgled čovjeka koji je u ovom poslu dovoljno dugo da se može nositi s bilo čime što dođe pred njega. Prišla sam mu. Oprostite, Dario, okrenuo se. Profesionalni osmijeh. Kako vam mogu pomoć? Zadržala sam tih glas. Ni dramatičan, ni zavjerenički. Samo ona glasnoća koju koristite u branši kad rješavate nešto što ne treba pažnju cijele sale. Neven je bio pokraj njega, slušao, opreznog pogleda, s pladnjem oslonjenim na bok. Obojica su me pogledali onako kako ugostitelji gledaju nekoga tko govori njihovim jezikom, s trenutnom, preciznom pažnjom. Izgovorila sam 2 rečenice. Nisam domaćin i neću platiti ovaj stol večeras. Molim vas, odnesite cijeli račun gospodinu na čelu stola, onome čija je kartica već u sustavu za rezervaciju. Dario je trepnuo. Pogledao je Nevena, pa opet mene. A druga stvar, odvojite samo moju gaziranu vodu na poseban račun i dodajte 30% napojnice na njega za vaš tim. Večeras ste to itekako zaradili. Nevenove su se oči blago raširile. Dario me gledao pune 3 sekunde čitajući situaciju onako kako to radi svaki dobar voditelj sale, brzo, temeljito, bez osuđivanja. Zatim je kimnuo. Riješeno. To je bilo to. Nikakva rasprava, nikakvo oklijevanje, nikakvo preispitivanje. Jer Dario je ovo radio dovoljno dugo da zna kako preusmjeravanje izgleda, a Neven je dovoljno dugo gledao taj stol da shvati zašto je to potrebno. Platila sam svoj račun na licu mjesta. 1 voda, 2 nadoljevanja, plus 30% napojnice, što je sigurno najveća koju je Neven dobio u zadnjih mjesec dana. Dario je provukao moju karticu, pružio mi račun i tiho rekao: odnijeću račun na stol za otprilike 10 minuta kad odnesemo tanjure od dezerta. Savršeno. Vratila sam se do stola, sjela, uzela svoju vodu i polako otpila gutljaj.
Branka se svađala s bratićem Tomom oko nekog reality showa. Ljerka je objašnjavala Goranu susjedovu svađu oko međe. Mama me promatrala pažnjom osobe koja misli da je plaćanje sređeno. Tata se zavalio u stolicu, prekriženih ruku, zadovoljan. 16 ljudi jede desert, pije ostatke vina od 400 eura i čeka račun koji ne namjeravaju ni pogledati. Spustila sam čašu i čekala s njima. Tih 10 minuta bile su najmirniji dio moje večeri. Stol to još nije znao, ali obrok je bio gotov u svakom pogledu koji je bio važan. Hrana je pojedena, vina više nije bilo, zahtjev je izgovoren, a odgovor je već isporučen na jeziku koji nitko od njih nije govorio. Sjedila sam na svom kraju i slušala obitelj kako priča. Ljerka se žalila na cijenu malča za vrt. Goran je pričao ribičku priču bez kraja. Branka je opalila selfie s ostacima sladoleda. Mama se nasmijala nečemu što je Mija rekla. Onaj pravi smijeh, onaj od kojeg joj se naboraju oči i zbog kojeg je, na točno 3 sekunde, zvučala kao ona žena koja je nekad pjevala Olivera u kuhinji. Umalo sam osjetila nešto. Umalo. Ali onda sam pogledala tatu koji je ispod stola tipkao po mobitelu sa zgrčenom vilicom, fokusom čovjeka koji čeka poruku koju ne želi primiti, i sjetila sam se poruke koju sam pročitala na Brankinom mobitelu. Dijana nas može pokriti do proljeća. Ima i više nego dovoljno. Moja gazirana voda opet je uhvatila svjetlost svijeće. Gledala sam kako se mjehurići dižu i pucaju jedan po jedan, svaka mala implozija koju nitko nije primijetio. Razmišljala sam o 17-godišnjoj Dijani u pregači koja nosi 4 tanjura na podlaktici, učeći se smiješiti kroz bol u ramenima. Ta bi djevojka platila. Ta djevojka bi izvadila karticu i pokrila cijeli stol, nazvala to ljubavlju, otišla kući, isplakala se pod tušem i nikad to nikome ne bi rekla. Ja više nisam bila ta djevojka. Neven se pojavio na rubu prostorije i znala sam, prije nego što je napravio prvi korak, točno prema čijoj stolici ide. Neven je položio kožne korice za račun točno ispred mog oca. Ne na sredinu stola, ne blizu mene, ispred mog oca, čovjeka koji je napravio rezervaciju, čija je kartica u sustavu, koji je stolu rekao: stavite sve na ovo, prije 2 sata. Razgovor za stolom ugasio se poput svijeće na propuhu. Tata je 2 sekunde buljio u kožnu mapu. Vidjela sam kako mu mozak radi. Račun je trebao ići Dijani. Račun je trebao ići Dijani. Račun je ispred mene. Mamine su se oči raširile. Pogledala je mene pa račun, pa opet mene. I po prvi put cijele večeri njezina je pribranost napukla dovoljno da se vidi matematika u pozadini. Dijana, započela je. Tata se prvi oporavio. Bio je dobar u oporavljanju. Proveo je 63 godine nikad ne priznajući da je uhvaćen nespreman. Podigao je mapu, otvorio je ležernim trzajem i nije pogledao iznos. Nije mogao pogledati iznos. Da je pogledao iznos pred 16 ljudi, predstava bi bila gotova. Ja častim, rekao je, izvlačeći kreditnu karticu iz novčanika s onim istim potezom s 2 prsta kao i ranije. Pružio je karticu Nevenu, ne prekidajući kontakt očima sa mnom. Mi slavimo, sjećate se? Neven je uzeo karticu. Odmah se vraćam, gospodine. Rekao je to nježno, onako kako kažete stvari kad znate što će se dogoditi, a osoba s kojom razgovarate ne zna. Tata se naslonio natrag, prekrižio ruke, nasmiješio mi se s punim samopouzdanjem čovjeka koji je vjerovao da će ga kartica spasiti. Neven se vratio nakon 4 minute. Stao je pored očeve stolice. Nagnuo se i rekao glasnoćom, koja je bila zamišljena da bude diskretna, ali dovoljno glasna za stol, koji je utihnuo toliko da bi čuli kako se led topi. Žao mi je, gospodine, kartica je odbijena. Nitko se nije pomaknuo. Tatin je osmijeh izdržao još 1 sekundu, refleksno, poput svjetla koje ostane gorjeti nakon što pritisneš prekidač. Onda se ugasio. Provucite je opet, rekao je. Neven je kimnuo. Nestao je.
Vratio se za 2 minute. Isti naklon, isti nježan glas. Žao mi je, gospodine, i dalje ne prolazi. Želite li probati s nekom drugom karticom? Tata je posegnuo za novčanikom. Prsti su mu prelazili preko pretinaca. Jedna kartica, pa druga, pa treća, koju je izvukao iza vozačke dozvole, poput zadnjeg metka u cijevi na koji je zaboravio. Pružio ju je Nevenu. Stol je bio tih. 16 ljudi. Nijedna vilica se ne pomiče. Nijedno vino se ne toči. Nema smijeha. Samo zvuk onih 60 i 3 godine ponosa moga oca koje se sabijaju u novčanik koji nije mogao dovoljno brzo zatvoriti. Neven se vratio po 3. put. Nije trebao ništa reći. Njegovo je lice sve govorilo. Tata je pogledao Nevena. Onda je pogledao mene. Ne s bijesom, ne još. Sa sirovim, nezaštićenim izrazom čovjeka koji je upravo pred svim bitnim ljudima u životu shvatio da zaštitne mreže na koju je računao nema i da je tlo točno onoliko tvrdo koliko se oduvijek bojao. Gledao me onako kako gledaš čamac za spašavanje koji se udaljava od broda. Uzela sam svoju gaziranu vodu, otpila gutljaj, spustila je. Ja vam nisam dužna. Nikad ni nisam bila. Očeva se stolica povukla unatrag uz zvuk sličan trganju papira. Dijana. Glas mu je bio dubok, kontroliran, drhteći na rubovima. Što si to napravila? Ja nisam ništa napravila, tata. Tvoja kartica je odbijena. To je između tebe i tvoje banke. Ti si trebala... Zaustavio se, ali nedovoljno brzo. Rečenica je ostala visjeti u zraku, nedovršena, vidljiva svima. Ti si trebala platiti. Mama je počela plakati. Ne onim tihim plačem, već onim performativnim sjecajima, tapkanjem i dovoljno glasnoće da prikupi suosjećanje susjednih stolova. Nakon svega što smo učinili za tebe, nakon što sam te nosila, kako si mogla sjediti tu i... Što ste učinili za mene, mama? Moj je glas bio ravan. Nisam ga povisila. Nisam se nagnula naprijed. Ostala sam u stolici s rukama oko čaše vode. Reci mi, pred svima, što ste učinili za mene u zadnje 3 godine? Branka je lupila rukom o stol. Ovo je tako tipično za tebe. Uvijek moraš sve okrenuti na sebe. Tetka Ljerka je posegnula za mojom rukom. Dijana, draga, tvom ocu je očito neugodno. Ne možeš li jednostavno... Ne. Jedna riječ. Izgovorila sam je onako kako bih je rekla dobavljaču koji bi mi pokušao zakinuti isporuku. Jasno, konačno i bez isprike. A onda se tata slomio. Ne od bijesa ovaj put, već od nečeg goreg. Glas mu je pao i u tom jednom strašnom, iskrenom trenutku zvučao je kao čovjek koji stoji u kući s ugašenim svjetlima. Dijana, molim te, gušimo se. Vidjela sam ga. Vidjela sam preplašenog čovjeka iza te predstave, oca koji je izgubio posao i ponos i to nije mogao reći na glas, sve dok njegova kreditna kartica to nije učinila za njega. Vidjela sam ga i zaboljelo me. Onda je dodao, i ti bi nas pustila? I bol je prestala. Jer čak i dok se gušio, i dalje je posezao za mojim novčanikom umjesto za mojom rukom. Ustala sam, ne brzo, ne dramatično, onako kako ustaneš kad si donio odluku i ne trebaš dozvolu prostorije da odeš. Tata, žao mi je što se mučite. Stvarno mi je žao. Ali ovo... Pokazala sam rukom na stol. Prazne plate, naopako okrenute boce vina, 16 lica koja su me gledala kao da sam negativac u priči koju su uvježbavali cijeli tjedan. Ovo nije traženje pomoći. Ovo je zamka. Niste me pozvali da se pomirimo. Pozvali ste me da izvršim uplatu. Mamin plać prešao je u nešto tvrđe. To nije fair, Dijana. Samo smo te htjeli natrag. Htjeli ste me natrag zbog onoga što mogu pokriti, mama. Pročitala sam poruke. Može nas pokriti do proljeća. Stol je preblijedio. Brankinom licu je nestala boja. Mama je stavila ruku preko usta. Tata je gledao u stolnjak. Ako trebate pomoć, pravu pomoć, sjest ću s vama i financijskim savjetnikom i smislit ćemo plan. Bez trikova, bez publike, bez jastoga, ali ja ne plaćam ovaj račun. Nisam ga naručila.
Nitko mi nije rekao za njega. I nisam vam dužna. Nitko nije rekao ni riječ. Uzela sam torbicu. Pogledala sam majku i rekla joj posljednju stvar koju sam izgovorila za tim stolom. Uvijek si mi govorila da se obitelj brine za obitelj. Pa zašto sam onda ja bila jedina koja je to ikad radila? Zatim sam krenula prema izlazu. Pored pomoćnog konobara, pored hostese, kroz teška staklena vrata s mjedenim ručkama. Neven me uhvatio kod garderobe. Gospođo, držao je moj račun. Hvala vam, rekao je. Tiho, iskreno. Dotaknula sam ga po ramenu. Odlično ti ide, rekla sam mu ponovno. Zatim sam izašla. Parkiralište je bilo tiho. Četvrtak navečer, topao zrak, cvrčci su se počeli glasati iz ukrasnog drveća, zbog kojeg je restoran izgledao kao da pripada negdje drugdje, a ne uz niz malih trgovina. Sjedila sam u autu, s ugašenim motorom, spuštenog prozora i čitala onaj papirić još uvijek zalijepljen na volan. Jedna večera, a onda kući. Jedna večera. Izvadila sam mobitel iz torbice i otvorila obiteljsku grupu. Poruke su već pristizale u bujicama. Mama, tetka Ljerka, Branka. Rođaci za koje nisam čula godinama. Svi su tipkali u isto vrijeme. Kaskada uskličnika i optužbi. Te one posebne vrste bijesa koja dolazi isključivo od ljudi koji su bili uhvaćeni na djelu. Nisam ih čitala. Odskrolala sam do samog dna, pritisnula napusti grupu i gledala obavijest koja je to potvrdila. Dijana je napustila razgovor. Spustila sam mobitel na suvozačko sjedalo. Upalila sam motor i odvezla se kući u istoj onoj tišini u kojoj sam i došla. Samo što ovaj put ta tišina nije bila nervozna. Bila je moja. Posljedice su bile tiše nego što sam očekivala. Nitko nije nazvao te večeri, ni sutradan, ni dan nakon toga. Grupni chat koji sam napustila nastavio se bez mene. Znam to jer se Mija, ona koja mi je čestitala rođendan, odvojeno javila tjedan dana kasnije. Samo sam htjela da znaš, napisala je. To je bila najiskrenija stvar koju je itko napravio na obiteljskoj večeri u zadnjih 20 godina. Žao mi je što sam bila dio toga. Mija se jedina ispričala. 3 tjedna kasnije Branka je poslala poruku. Ne da bi se ispričala, nego da bi pitala mogu li joj posuditi novac za prvu i zadnju stanarinu za novi stan. Odgovorila sam s imenom Agencije za financijsko savjetovanje i poželjela joj sreću. Nije odgovorila. Preko Mije sam saznala ostatak slagalice tijekom narednih mjeseci. Tatin građevinski obrt je propao 18 mjeseci prije one večere. Loše oklade na 2 poslovna projekta koja su pošla po zlu. Mama se počela izvlačiti na hipoteku koja je sada bila do kraja iskorištena. Kuća se našla u oglasniku u srpnju. Preselili su u manji podstanarski stan u gradu 30 km južnije. Branka se zaposlila u zubarskoj ordinaciji, javljala se na telefone. Ništa od toga nisam im željela. Sve to bile su posljedice izbora koje su donijeli davno prije nego što sam ušetala u panoramu. I nijedan nije bio na meni da ga popravljam. Napravila sam ono što sam obećala za stolom. Nazvala sam tatu 6 tjedana kasnije i ponudila mu da sjednem s njim i financijskim savjetnikom. Poklopio mi je slušalicu. Nisam zvala ponovno, ali ponuda i dalje vrijedi. Naučila sam da je najskuplja stvar koju možete kupiti tuđa ugodnost na račun vaše šutnje. A ona noć kada sam to prestala plaćati, bila je noć u kojoj sam se napokon obogatila. To je moja priča. 16 stolica, 1 čaša vode i kreditna kartica koja je rekla istinu koju nitko drugi nije htio. Ako ste ikada bili bankomat svoje obitelji, poslušajte me. Pomaganje je izbor, a ne dug. A granica ne mora biti glasna da bi bila neslomljiva. Podijelite ovo s nekim tko to treba čuti. Ostavite komentar, pretplatite se, a mi se vidimo u sljedećem videu.